Prije točno 22 godine osnovana je treća bojna. 90. neka vas sjete na ono vrijeme, tužno vrijeme rata u kojem se borio vaš. Evo, danas smo se skupili da obilježimo 22 godine osnutka treće bojne. Treće gardijske brigade, takozvane brodske kobre, su imale izuzetno važno i značajno mjesto u borbenom ustroju treće gardijske brigade, koja je djelovala na području cijele Hrvatske, a iz svog početnog ratnog iskustva ovdje u Brodu znam da je treća bojna imala iznimno važnu i nezamjenjivu ulogu u obrani ovoga dijela Brodsko-posavske županije u cjelini i Slavonije u cjelini. Kroz bojnu je prošlo iznimno puno kvalitetnih ljudi i njihova spremnost i odlučnost da odu tamo gdje treba je od prvog trenutka plijenila pažnju ne samo ovdje u Brodu, nego postali su poznati i diljem Hrvatske. Jedna od anegdota, ako tako možemo reći, sada kad govorimo o ratu, je ta da je general Bobetko od mene tada kao zapovjednika treće gardijske brigade izričito tražio, neću reći molio, ali tražio da treća bojna treće gardijske brigade bude nositeljica, odnosno kičma borbene grupe koja je išla na Maslenicu nakon što je operacija Maslenica došla do svog vrhunca. I dan danas su još svježe rane na tu akciju i mnogi pripadnici bojne se sa tugom i gorčinom odnose spram blagog zaborava kojim su pokriveni. Naš skromni doprinos je da o tom pričamo, da o tom svjedočimo, da to obilježavamo, a i današnja proslava je najbolji znak da rat. Evo, danas smo se ovdje skupili da bi obilježili 22. obljetnicu osnutka treće bojne, treće gardijske brigade Krune. Čast nam je zadovoljstvo što smo se danas uspjeli nakon toliko vremena okupiti. I udruga veterana treće gardijske brigade Krune osnovana prije nepune 2 godine. Danas djeluje na području cijele Slavonije i Baranje sa ograncima u Baranji, Osijeku, Slavonskom Brodu i Đakovu, a nedavno imamo osnovano ogranak i u Zagrebu. Pošto je brigada djelovala na kompletnom području Slavonije, udruge, ogranci su nositelji svih aktivnosti na područjima županije. Danas nas je malo, ali nadam se da ćemo iz dana u dan rasti, zato što biti mi kao udruga trebamo čuvati vrijednosti i istinu povijest čuvati o Domovinskom ratu. Jer narod bez svoje povijesti nema ni budućnosti. Jer ova bojna ima 80 poginuli. Gledajte, 80 poginuli nema ni jedna bojna u Republici Hrvatskoj za vrijeme Domovinskog rata. Naša 4. bojna 3. brigade, Vukovarska, Opatovačka bojna, ima 60 poginuli, ali za 2 mjeseca rata. Tako da je ova bojna ima strašne žrtve, ali ima ih zato što je jednostavan odgovor, zato što je bila u borbi, bila je u ratu. I ono što se ne spominje kroz kronologiju treće bojne, 3. gardijske brigade je Posavsko ratište, koje ne može da se ne spomene, gdje je bilo 36 poginuli i 250 ranjenih. To je strahovita kataklizma postrojbe. A o tome se gotovo ništa ne zna, ali nadam se kroz ovo vrijeme da će buduće, da će i to doći vrijeme kada će se napisati naša stvarna ratna biografija na istočno-posavskom ratištu. Poštovani prijatelji i gosti, moram da se osvrnem na Masleničku bitku. I sad dobro me slušajte. Zadnjih godinu dana bila je snimana emisija Operacija Maslenica. To je vojno-redarstvena akcija Maslenica, gdje su mi bili sudionici. Namjenska organizacija 3. gardijske brigade, nosilac je bila 3. bojna 3. gardijske brigade. Sastav te namjenske organizacije, ja bih sad mogao pitati generala Zvirutića, međutim i znam dobro sastav od doklopnika, topnika, neću po
brojčanoj veličini, niti po naoružanju koje smo išli, kad doći za to vrijeme. Slavi se kao jedna od 6 veličanstvenih vojno-redarstvenih akcija. Slavi se kad je oslobođeno. Sad gledajte ono kad mi dajemo naše viđenje bitke, sudionici te bitke. Uporno HTV i druge televizije hoće da 2 ili 3 pripadnika treće bojne daju izjavu. Ja sam to odbio i hvala prvo Sari koji je sa udrugom 3. brigade nositelj bio ispred nas. Odbio sam iz jednog razloga. To nije bila mala bitka. Bilo nas je 200 pješaka u smjeni, točno 192. 11,5 km fronta. Ja ću nabrati Pedići, Ramići, Boždarići, Narančići. I onda ode Paljuk, Barabe i Kašić. Gledajte. Kaže, poginulo je 12 pripadnika 3. bojne i poginulo je taj dan 4 izvidnika 3. gardijske brigade. Od 44 poginula, 15 ranjena, to je strašno. Taj dan, nijedan pripadnik, zapamtite što sam rekao, nijedan pripadnik naše bojne nije imao šansu da se bori. Nijedan, to vam je istina i to ćemo morati raščlaniti. Da li preko Hrvatske televizije, da li preko naše slavonske televizije, koju još nismo niti zamolili, niti pitali da snimamo jednu tu reportažu. Gledajte zašto. Postrojba je držala crtu od Kašića pa do Narančića. Ali na groblju, od groblja na Kašić, do kule Stojana Jankovića, nismo držali mi. Neprijateljska vojska je probila ispod groblja i tu je ušla i ubijala po redu. Da nitko nije znao za kako su tu došli. A znate zašto su došli tu? Zato što susjed nije bio. To niste znali. Susjed nije došao. Sad, od te veličanstvene akcije, da nema susjeda, to nikad nije rečeno. Uglavnom, 3. grupa vojnika poginula tamo. Je, ali kako? Tako da ćemo sa Zorkanom i sa vama koji ste nositelji udruge i razine 3. gardijske brigade probati to raščlaniti u doglednom periodu da izađe na vidjelo. Evo, ne bi više dužio, nego evo, drago nam je. I još jednom, moramo se zahvaliti ljudima koji su pokrenuli udrugu Kobri, da ova 22. obljetnica bude i 122. hvala Bogu ako tko doživi i da idući puta bude od 80 naših poginulih branitelja. Da bude desetine članova njihovih obitelji koji su još živi. I sa druge strane svi zapovjednici, od zapovjednika Šipoša, Raduša, Kruljica, mene, Dikanovića, Kere i ostalih zapovjednika heroja Domovinskog rata. Ja neću govoriti o slavnim bitkama, niti o čemu slavnom. Reću vam samo nekoliko riječi. Rat, to znate, je jedna grozna stvar. I svi ga nastojimo zaboraviti. Neki jako uspješno. Jedini koji ga ne mogu zaboraviti su oni koji su svoje najmilije izgubili i zato jedino njih posebno pozdravljamo. Dalje, 3. gardijska brigada. Mnogi ne doživljavaju i ne znaju šta je to 3. gardijska brigada. Znate, to vam je u Brodu, to su Kobre. U Osijeku to je garda. U Vinkovcima to je tamo nešto. U Đakovu to su oni, u Gradiški, to svagdje nešto, a u suštini 3. gardijska brigada, dragi moji kolege, prijatelji, suborci, je brigada borbena, ozbiljna i brigada koja je išla glavom tamo gdje mnogi nisu uspjeli ni nogom. Ne zato što su to od nas tražilo se to od svih, nego zato što oni koji su se našli, a vi ste bili čelnici onih koji su se našli u tim situacijama, su davali cijelog sebe. Cijelo vrijeme slušam i lijepo je to reći kako su naši pokojni dali svoj život. Ma nisu dali, uzeli su im. Uzeli su im. Nije se nikoga pitalo hoće li on dati život, samo ga je pogodilo. A pogodilo ga je zato što je bio tamo. I moglo je pogoditi onoga do njega i lijevoga i desnoga.
I zato moramo, hvala onima koji su se sjetili, što je Ivane i rekao, i da je Brod konačno dobio svoju udrugu. Ja poznajem ovu udrugu, već nekoliko puta bio sam na njihovim manifestacijama. Nemojte očekivati od župana, od gradonačelnika, od čelnika bilo kakvih političkih, ovih ili onih stranaka da će vas podržavati, da će vam dolaziti, da će vam mahati, osim u predizborna vremena. Jedino sami, mi, moramo se družiti, moramo se nalaziti, moramo razgovarati, moramo pomagati jedni drugima. I nemojmo biti ljuti na njih, to je normalno. Sjećate se onih mojih prvih riječi. Oni su već zaboravili, a mnogi od nas zaboravljaju. No, treća bojna, 3. gardijske brigade je svoje odradila, časno i pošteno. Danas ima puno pametnih koji znaju da je to trebalo bolje, jedino oni tad nisu bili tu, a mi jesmo.